Mene moja mama učila. Uštipak. Dizan to tijesto, to je dizano tijesto. Pa onda? Šta onda, krofna? A krofna nije uštipak. Ne. Uštipak nije puno ničim. Pa ne mora biti punjena krofna. Krofna može biti samo bez ničega. Dobro, onda je krofna jedan veliki uštipak, možda. Ne veliki uštipak, nego uštipak. Nema velikog uštipka. Uštipak je sam po sebi velik. A onda možeš samo reći mali uštipak. Zašto je velik? Pa zato što je to takva riječ. Uštipak. Kako? Uštipčina. Uštipak, veliki uštipak. Nije isto tijesto. Kako nije isto tijesto? Nije isto tijesto. Samo jedno. Nije isto tijesto. Dizano je, ali nije isto. Ovo uštipak ide vanilom kiflice. Ne kiflice, on je prašak. Jebeni prašak. Uštipak. Uštipnem te. Da ti A on probaj. upičak.